Hokejaši Medveščaka na najbolji su način riješili pitanje prolaska u polufinale doigravanja EBEL lige. Poslije prve pobjede u Zagrebu, Medvjedi su na gostovanju u Znojmu uvjerljivom igrom savladali domaćina s 5-2. Neizvjesnost u trećoj utakmici koja se igrala u Domu sportova trajala je do druge trećine, kada su Zagrebčani u 5 minuta postigli 4 pogotka i razbili nade Čeha u iznenađenje. Konačnih 5-0 za Medveščak pripremilo je scenu za završni čin u kojem su Medvjedi i četvrti put prizemljili Orlove i sa 5-4 potvrdili nastup u polufinalu. Igrači trenera Mortija Raymonda u polufinalu će se sučeliti najtrofejnijem austrijskom klubu KAC-u iz Klagenfurta. U prvenstvu Slovenije hokejaši sa Griča gostovale su u Ljubljani gdje su svladale domaću Olimpiju rezultatom 3-1. Zagrebčanke se i dalje nalaze na drugom mjestu u poretku, jedan bod iza Triglava. Približavanje proljeća i obveza u reprezentaciji ubrzalo je završetak redovitog dijela hrvatskog prvenstva. Mladost je u 16. kolu tjesno savladala Zagreb s 5-4, dok su Medvjedi u Sisku nastavili pobjednički niz rezultatom 12-3. Pretposljednje kolo odlučilo je u drugom mjestu u konačnom poretku. Medveščak je s 3-0 pobjedio Zagreb i preskočio Veprove. Za to vrijeme mladostaši su do vrha napunili mrežu Siska, no ni Siščani nisu ostali dužni. Brojač se zaustavio na 18-2 za Mamute. Posljednja utakmica donijela je dvoboj dvije vodeće momčadi u kojoj su Medvjedi došli do pobjede u raspucavanju rezultatom 5-4. Dvije neodigrane utakmice registrirane su službenim rezultatom. Sisku je upisana pobjeda u utakmici 8. kola protiv Mladosti, a Zagrebu za utakmicu 18. kola protiv Siska. Parovi doigravanja su Mladost i Sisak te Medveščak i Zagreb. Igra se na dvije dobivene utakmice. Juniori su bili najaktivnija kategorija u domaćem prvenstvu. Uz najveće napore redoviti dio natjecanja odigrao se do kraja. Zagreb je po očekivanju 2 puta svladao Sisak i potvrdio prvo mjesto, dok su mladostaši svoju pobjedu nad Siščanima iskoristili za popravljanje samopouzdanja pred početak doigravanja. U prvom polufinalnom dvoboju između Zagreba i Siska nije bilo neizvjesnosti. Veprovi su s 2 visoke pobjede izborili finale doigravanja za naslov prvaka. Branitelji naslova juniori Medveščaka još jednom su potvrdili svoju nadmoć u odnosu na mladostaše. Pobjedama od 4-1 i 5-0 nisu dopustili nikakvo iznenađenje, te su ušli u veliko finale sa Zagrebom. Prva utakmica finala donijela je vrlo dobar hokej, gdje su obje momčadi imale priliku slaviti. Medvjedi su pogodkom u završnici susreta došli do vrijedne pobjede od 2-1 i poveli s 1-0 u pobjedama. Prvak će biti momčad koja prva stigne do 3 pobjede. Mlađi juniori žrtva su međunarodnog kalendara i nedostatka ledenih ploha, no Zagreb je osigurao prvo mjesto u poretku, a preostala mjesta rasporedit će se kad Sisak odigra svoje preostale utakmice. Posljednja utakmica redovitog dijela prvenstva za kadete donijela je i prvu pobjedu Medvjedima. Medveščak je iznenadio Zagreb i rezultatom 5-4 došao do prvih bodova u natjecanju. Isti suparnici odmah su nastavili s međusobnim ogledima, ovog puta u polufinalu doigravanja. Poučeni lošim iskustvom, Veprovi ništa nisu prepustili slučaju. Uvjerljivim nastupom potpuno su nadigrali Medvjede i s 2 visoke pobjede od 8-0 i 6-1 došli u priliku ogledati se s mladostašima u dvoboju za naslov prvaka. Momčadi iz skupine A prvenstva mlađih kadeta igraju malo po malo kako bi pričekali svoje kolege iz skupine B koji su imali više neodrađenog posla. U jedinoj utakmici na rasporedu Medveščak je produžio svoj pobjednički niz savladavši Zagreb s 5-1. U dramatičnoj završnici natjecanja mlađih kadeta u skupini B Veprići su s 3 uzastopne pobjede protiv Mladosti uspjeli osvojiti prvo mjesto i ulazak u doigravanje. U njemu će se sučeliti nepobjedljivoj momčadi Medveščaka. Mamutići su izgubili i susret od Medveščaka, no ova pobjeda nije bila dovoljna Medekima da bi zadržali prvo mjesto koje bi im omogućilo dvoboj s klupskim suigračima iz skupine A.